Pomaže Bog, youtuberi, dobrodošli u Bike and Ride, serijal Zagreb i ciklom, nova epizoda o bicikliranju po zagrebačkim infrastrukturnim biciklističkim stazama i okolici. Evo danas malo o smjerovima kretanja, na izgled nešto vrlo jednostavno, no nešto s čim mnogi imaju problema. A malo ćemo se voziti ovdje po Jankomiru, dakle kod City Centra smo u Zagrebu na zapadu. Ovo je i relativno nov dio grada, Savska patovina dolje, a prema gore je City Center, ovaj Špansko sjever i nove zgrade Pionira. Za 10 mjeseci će ovdje već biti nešto drugo i tako dalje. Nego, ovim smjerovima, kao što vidite na stazi je ucrtan smjer kretanja biciklista, čini se relativno jednostavno. Ideš u onom smjeru u kojem ti je naznačena na cesti. E sad, infrastruktura nije tako bajna u Zagrebu, pa držati se tog smjera nije baš uvijek jednostavno i često ćete se naći na drugoj strani ceste. Podležete li prekršaju? Da, može vas policija kazniti za to. No, policija zbog iznimno loše infrastrukture ni ne kažnjava bicikliste, jer nekako, ja to vjerujem tako da su osjeća s njima. Evo vidi se ovdje da je ovo staza s desne strane. Što je čitav problem oko ovog vožnje, oko vožnje po krivoj strani? Pa, osim što smetate ovima koji idu u istom smjeru, ljudi se ne znaju ponašati. I sad recimo da meni neko ide ovdje u susret, on može reći ja vozim po desnoj strani staze i držati se desne strane gruba kao što bi se držao na cesti. Time ja odlazim ovdje lijevo, puštam njega. Na lijevoj strani pak ovdje iza ovog biciklista je neko ko svače da je ovo moja staza i drži se potpuno lijevo sa svoje strane. I onda ja nailazim na njega i pravim problem. Onda su tu i biciklisti. Ili ovdje automobilisti. Tu je jedan veliki problem kod automobilista, osim što te ne puštaju. A to je da će automobilist gledat biciklista da dolazi iz onog smjera iz kojeg dolazi on, recimo ako izlazi sa sporedne na glavnu cestu. Ono što gledat će iz smjera iz kojeg dolazi promet. A ti ako ideš u smjeru iz smjera iz kojeg ne dolazi promet, vozač koji je nepažljiv, možda te neće uočiti i pustiti. Često sam imao problem taj da ja idem svojom stranom. Ja idem svojom stranom ceste, dolazi i s druge strane, u isto vrijeme, ili jedno 10 metara jedan iza drugog, dva biciklista, jedan svača da nije njegova strana i miče se sa nje, vozi po svojoj strani, a drugi vozi po mojoj strani. I tako se ja nemam nigdje za maknuti. A onda je tu još jedan problem. Što je s obilaženjem? Čujem da ću nas pustiti, oče. Što je s obilaženjem? Ako je neko ispred mene, ja lako mogu zaobići nekoga i voziti ispred njega, ali ako se dogodi da mi u suprotnom smjeru dolazi netko, ne mogu izbjeći, ovaj riskiram sudar. Ono što u praksi onda zapravo dobro napraviti je, ako već vozite krivom stranom, a morate nekad, jednostavno morate, idete u neku zgradu koja je baš te strane, morate preći cestu, nekad su i radovi, jednostavno se držite dalje od staze koja nije ucrtana za vas. Znači, biciklistička uvijek prati prometnu, ako je s obje strane ceste. Kako to znat? Pa naravno, morate otići na nju i saznati. Teško je ovako na pamet. Vozite uvijek svojom desnom stranom. Evo nas, recimo, obilazi automobil i radi to na propisani način. S druge strane, biciklist isto to i radi na propisan način. Naravno, ako ima pešake, držite se više ove vaše ucrtane staze, tako da se ne miješate pešaci. Onda ovdje uvijek jako budete oprezni, jer pešaci će stajati na semaforu. Odnosno, stajaći na stazi. Ovdje recimo nije ucrtana staza, tehnički ne postoji, mi činimo prekršaj, mi bi trebali voziti po cesti. No, dovoljno široka cesta za pješake. Sumnjam da će vas policajac upozoriti na ovo, ako baš ne idu loviti i puniti proračun.
Čak su, mnogo puta sam čitao da su policajci sami sebi rekli bolje vozite po stazi, sigurnije po pješačkoj stazi, jel? A što se tiče, dakle, smjerova, slijedite svoj smjer, molim vas, slijedite svoj smjer. Toliko problema nastaje na cesti jer ljudi nisu svjesni da voze krivim stranom i onda neće se maknuti sa staze koja je naznačena za njih. Onda se oni sa svoje prave staze miču desno, to utječe na pješake, moraju se micati, svi voze prebrzo i onako, uključujući i mene, i stvara probleme. Tako da bi išto mogu zamoliti ljude na biciklima po Zagrebu je vozi svojom stranom ceste ako možeš. Većinu od tih slučajeva nećeš gubiti ništa ako voziš svojom stranom i pređeš isključivo kad je potrebno. Ako je staza naznačena samo sa jedne strane, onda dakle ko to su dvosmjerne staze i moraš voziti po svojoj strani. Eto, toliko vam uvodu.